Svaki od preko 11.000 križeva s imenima na groblju Mira na Bilima svoju nesretnu priču ima. Mnogima od njih nikada nisu pronađene kosti, ali im je na ovom mjestu ime upisano kako se njihova žrtva ne bi zaboravila. Upravo istih razloga, članovi obitelji žrtava posjećuju ovo groblje koje se počelo graditi prije 10 godina. Ovo za mene mjesto predstavlja, evo, živog čovjeka. Isto oko da je živ kraj mene. Nikad pokojni mi ćaća živio 83 godine. Poslije onoga rata nikad se u kući, nisam ja znao da imam strica, možda bilo mi je 20 godina. To se nije smjelo govoriti. A mi što smo živjeći možemo samo pokloniti se i pa svijeću ko vjeruje u Boga, pomoli se Bogu i ne daje Bože da se nikad više ne ponovi nigdje i nikome na svijetu. Pa dođemo kad mognemo ovdje, pogotovo sad čas rodice doves na te križeve da vide i upale svijeće, sve lijepo. Što za vas ovo mjesto predstavlja? Evo, složila bi se sa mojim rođakom što je rekao. Sve to, a mogu dodat da sam počašćena, evo da smo mogli ovo dovesti kraju i danas biti ovdje. Ovdje su mi 4 očeva brata postavljeni križevi. Dosta ne znam se gdje su im grobovi, to je stradalo 45. sva četvorica. Ovdje sad ima neko obilježje, pa prvi put dolazimo fascinirani. Zbog velikog zla koja su nanijela tri najveća suvremena totalitarizma, nacionalsocijalizam, fašizam i komunizam, u Europi se posljednjih godina na dan 23. kolovoza obilježava Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima, a na groblju Mira se želi odati počast kolektivnoj žrtvi Hrvata u BiH u Drugom svjetskom ratu i poraću. Uzmimo žrtve iz ubijene župe Krnjeuša. 9. na 10. kolovoza za jednu noć, takozvani ustanici, oni su ubili 278 osoba iste župe. Kada pogledate evo, samo prve križeve, vidjet ćete osoba ili dijete rođeno 41. ubijeno 41. Drugi red, rođeno 40. ubijeno 41. Ili da pojednostavimo, do 18 godina starosti je negdje oko 80 takvih žrtava, zatim žena je negdje preko 50, ostalo su starci. Znači, to je zaista bio genocid. Mi želimo nastaviti dalje razvijati svu nužnu infrastrukturu da bi ovaj projekat bio ono što može biti na ponos svakom od nas. Ja sam siguran da 50.000 križeva koji ćemo imati za nekoliko godina i sve ono što želimo napraviti i narednih godina ubrzat će svu dinamiku i zbog toga uz zahvalu koju ste čuli malo prije svima vama koji ste uz to što hodočastite na groblje Mira i oni koji podupirite ovakve projekte da to nastavimo zajedno raditi. Ovo je stvarno veliki projekt koji zaslužuje poštovanje i svim onima koji su bili idejni začetnici i koji će naravno nastaviti sa širenjem ovog izgradnje ovog groblja Mira. Vidimo tu 11.000 križeva. Ove godine svečano misto slavlje predvodio je nadbiskup Vrhbosanski monsignor Tomo Vukšić. Negdje na drugoj strani sam kazao da su grobovi nevinih žrtava najveći propovjednici mira i mislim da to vrijedi i ovdje kao i na svakom drugom sličnom mjestu, jer nevine žrtve, ljudi koji su stradali i uopće ljudi koji su stradali su žrtve, netko nevina, netko manje nevina, netko je bio i kriv, ali tamo gdje nisu provedeni sudski procesi, gdje nije dakle izvršena pravda na elementarni način, zaista izvršeno nasilje. I ovogodišnje obilježavanje Dana sjećanja na Bilima odvilo se pod pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora, a misno slavlje uveličao je katedralni zbor Marija koji predvodi don Dragan Filipović.